Radim drugu smjenu, pa kada dođem kući, to je već zadnja trećina noć. Pa da li tada mogu klanjati raviju u srcu ili moram nijeti teheđud? U svakom slučaju, ovdje kao da je pitanje... Da li u zadnjoj trećini noći klanjamo teravju ili noćni namaz, takozvani teheđud? U svakom slučaju, više je pitanje jezičke forme. Znači, da li noćni namaz koji klanjamo u zadnjoj trećini noći se zove uh, kijamulil ili teheđud ili teravija? Mislim da ne treba se toliko tome obraćati pažnja. Mi smo došli s posla, abdestimo i klanjamo noćni namaz. Da li ćemo ga zvati teravija, da li ćemo ga zvati teheđud, da li ćemo ga zvati kijam, uh, lil bez obzira kako ga zovemo, to je naša nafila koju mi klanjamo u zadnjoj trećini noći, a zovimo je kako god hoćemo. Iako i sam su kazali da postoji razka teravija je ono što se klanja odmah nakon jacije, po terminologiji, znači teravija je ono što se klanja odmah nakon jacije, a teheđud je nešto što se klanja u zadnjoj trećini noći, pogotovo ako je čovjek odspavao, pa ustao nakon spavanja namaz koji se klanja. Nakon spavanja zove se teheđud. Ali to su samo, hajde da kažemo, jezičke finese. Čovjek je radio u drugu smjenu, došao kući, nastupila zadnja trećina, nastupila zadnja trećina večeri, abdesti Allahu ekver, počinje klanjati. Je li to teravija, je li to teheđud, je li to kajam, je li to noćni namaz, kako god da se zove, nama je bitna suština, suština je da klanjamo noćni namaz. Tako da ne treba se ako Bog da time umarati.